Kaj sad? Evo, slušam. Pa evo, mislim, danas smo u oči dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dana žrtve Vukovara i Škabrnje. Došli ovdje na Mirogoj ispred zida Boli i ćemo na centralni braniteljski križ odati počast svim žrtvama Domovinskog rata, a napose žrtvama u Vukovaru i u Škabrnji. To smo isto tako činili i prošle godine i ovdje smo isto tako danas sa braniteljskim udrugama. I u tom smislu isto tako ću naravno sutra ići u Vukovar kao i prošle godine, gdje će biti centralna komemoracija. Da treba procesirati ratne zločine, nego ono što je posebice tragično, znači prošlo je 21 godina, mi dalje imamo nekoliko stotina nestalih osoba. To je, znači od 1500 nestalih osoba i dalje ih je nekoliko stotina nestalih i ne zna se njihova sudbina. Ja mislim da je to tragično za ovu državu i u tom smislu doista trebaju znatni napori uložiti da se konačno taj problem riješi. Sve snimiti, poslije ću ga snimiti.